FIFA je u svom godišnjem izboru proglasila Lea Messija najboljim za 2022. godinu. U velikom finalu Leo je pobjedio u konkurenciji Mbappea i Benzeme. Odmah iza njih našao se kapetan Hrvatske i nogometaš Real Madrida Luka Modrić. Još je to jedno priznanje i za Messija i za Modrića, koji u relativno poznim nogometnim godinama ne prestaju oduševljavati svijet. U izboru su glasovali izbornici, kapetani, novinari i navijači. Većina je glasovala za Messija, koji je sa Argentinom osvojio toliko željeno svjetsko prvenstvo, a izbornici zemalja regiona nisu propustili nagraditi i velikog Luku. Na drugo mjesto odmah iza Messija stavio ga je izbornik Bosne i Hercegovine Faruk Hadžibegić, dok su ga kao treće plasiranog stavili izbornici Srbije Dragan Stojković Piksi, Slovenije Matija Škek i Crne Gore Miodrag Radulović. Od kapetana susjednih reprezentacija za Modrića je jedino glasovao kapetan Sjeverne Makedonije i branič Dinama Stefan Ristovski, koji je Modrića stavio na drugo mjesto. Izbornik Srbije Dragan Stojković Piksi u nekoliko je navrata izjavio kako iznimno poštuje i cijeni Modrića, a ovim putem mu je udijelio još jedno priznanje za njegovu vanserijsku kvalitetu. Modrić, koji je nagradu dobio 2018. ovog puta je bio četvrti sa 28 bodova.